Dobar dan i dobrodošli u još jednu lekciju iz specijalne teorije relativnosti. danas ćemo se nadovezati na stvari koje smo prije pričali o energiji i količini gibanja, jel, jel osnovne veličine u dinamici su doživjele određene promjene, pa čisto za podsjećanje, znači ako jel bi na FS grafu, znači jel tipa zamišljate nekakvu stvar na koju djeluje sila i ona prelazi određenu udaljenost. A, mi bi kad bi se ta stvar prikazivala relativistički u osnovi za ono, nekakvu silu koja djeluje cijelo vrijeme jel, na, načalno, jel jednoliko ubrzano gibanje dobili nešto ovako. Znači, jel ova stvar bi rasla i onda bi odjedanput put zveknula u beskonačnost. A, jel, za neku udaljenost. A, znači, ako biste iz ovakve stvari probali računat rad. Jel, u prvom radu da smo rekli da je rad jednak površini tijela, od površini na FS grafu. A, znači, dobilo bi se jel, određen iznos rada koji se pretvara u jel, ukupnu relativističku energiju. Onda smo zadnji put rekli na nastavi da je zapravo ukupna relativistička energija Jednaka gama puta m puta c na kvadrat. A, jel, jednaka slična stvar se dešava i sa količinom gibanja. Količina gibanja koja je potrebna da bi se tijelo ubrzalo do brzine svjetlosti a, bi trebala biti beskonačna na istu tu šemu i onda se količina gibanja relativistički zapravo računa ovako. Jel, množimo sa faktorom gama. Ok. A, sad, ovdje tu obodvije ove jednadžbe u sebi sadrže brzinu kao takvu, jel? A, brzinu koja ovisi o tome što vidi promatrač, jel? Ove, tu sve stvari sadrže brzinu. A, sad, ideja ovdje je da ćemo pretvoriti u jednu jel, formulu koja bi nam povezivala jel, ukupnu relativističku energiju i relativističku količinu gibanja, ali, bez toga da zapravo imamo nekakvu stvar koja nam visi o promatraču, nego nešto što bi bilo isto za sve sustave. Znači, znači, što je. Što bi bilo isto za sve promatrače. A, e sad ajmo ovako Znači, jel, ovo tu je sad malo matematičke procedure a znači ideja je da doslovce iz gore formula probamo uh, ih spojiti zajedno u jednu i na neku foru izbacit uh, samo brzinu van iz nje a znači, jel nešto što bi ne ovisilo na takav način a, pa ajmo ovako znači ako krenemo od ukupne relativističke energije koja kad se raspiše faktor gama bi izgledala ovako Znači imali bismo nešto što je e jednako je kad se gama raspiše, 1 kroz 1 minus v na kvadrat c na kvadrat i to sve množi ovih m puta c na kvadrat. Znači ako bismo sad stavili ovih mc na kvadrat ispod ovog korijena ili zapravo možemo i na ovu možemo naprosto sve kvadrirati pa da se rješimo korijena, dobili bismo nešto ovako. Znači, dobili bismo s ove strane relativističku energiju na kvadrat. E sad, s ove strane mi nestane korijen, a ovdje bi imao m na kvadrat, c na četvrtu, s obzirom da ide sve na kvadrat, dolje imam 1 minus v na kvadrat, c na kvadrat. A, ok, sad, ovdje tu možemo opet cijelu jednadžbu pomnožiti sa stvari u nazimiku, A, i onda bismo dobili nešto gdje je zapravo e na kvadrat mi množi ovih 1 pa mi onda e na kvadrat množi ovih minus v na kvadrat c na kvadrat jednako je m na kvadrat c na četvrtu sad ovo smo malo sad potrgali na van E sad ćemo napraviti jednu onako stvar koja se čini malo blesava na prvi pogled, ali će biti zapravo relativno jednostavno. A što ako uzmem doslovce ovu formulu s kojom smo startali, jel, cijelu, i umjesto ovog što mi piše, samo ovdje na formulu, umjesto e na kvadrat uvrstim ovaj gamma mc na kvadrat i znožim sve. A završit ćemo s nečim što izgleda Ovako. A, uh, znači, formulica će izgledati, ali ovaj dio ćemo staviti ovako kako je. Ali ovdje ćemo zmnožiti sa svime ovime. Znači, e na kvadrat, znači ja ću ovdje imati zapravo gama na kvadrat, masu na kvadrat, c na četvrtu, puta brzina na kvadrat, kroz c na kvadrat, to imamo od prije, jednako je m na kvadrat, c na četvrtu. E sad, ovo izgleda kao da smo se zakomplicirali, ali ako malo bacite pogled. Znači, ovaj c na kvadrat i c na četvrtu će mi se pomnožiti i ostaće mi c na kvadrat od ovog dijela. Ok? I ovdje imamo ove v na kvadrat. Sada ako malo pogledate, čemu je jednaka količina gibanja? Znači, jel količina gibanja, gore smo napisali na formulu, znači je gamma mv. E sad, s obzirom da mi se sve ove stvari pojavljaju s kvadratom, ajde samo da napišemo ove sve stvari s kvadratom. Jel, imam tu kvadrat, tu kvadrat, tu kvadrat, tu kvadrat. I očite da ovdje dolje u formuli imamo gamma na kvadrat, imamo m na kvadrat, imamo v na kvadrat. U drugim rečima, ja mogu ovaj tu dio raspisati preko količine gibanja. I kad se ovo naprosto zvekne ovamo, jel, napravimo substituciju, a završit ćemo sa formulom koja ide ovako nekako, koja kaže da je e na kvadrat minus, e sad, od svega ovoga mi ostane p na kvadrat i ostane mi ovaj c na kvadrat koji mi se nije do kraja skratio van, jednako je m na kvadrat c na četvrtu. Ok, e sad hoćete da ova formula u sebi više nema brzinu koja mi ovisi o promatraču, ovo je valjda najgori kvadrat opet ikad. A, tako da, a, jel, ovo tu sad trenutačno, m, znači svi promatrači će se složiti oko ove jednadžbe da vrijedi, znači jel, vrijedi iz svakog sustava. E sad, da neko će sad reći Evo, a šta je sad tu važno jel? ova tu jednadžba je jednadžba koja je jednadžba jel e sad očito ovdje tu iz ove jednadžbe izađu je dvije stvari o kojima smo već pričali ranije ali zapravo se izvode van iz nje znači pogledat ćemo šta nam kaže ova jednadžba za dvije situacije znači koje su ovako na prvi pogled to su bezazlene a zapravo imaju Dvije do velike posljedice. Znači, ako se sad ovo tu malo zvuče van, čisto da možemo pričati. Znači, ajde ovako. Uh, Ajdemo prvo zamisliti šta će se desiti ovdje ako je brzina sustava nula. Znači, što ako je v jednako nula? To jest, mi smo u sustavu. Uh, pa ajmo ovako, klasično gledano, a uh, s obzirom da je količina gibanja P jednako je masa puta brzina, uh, pa brzina je nula, količine gibanja nema. Znači, mi bi izgore iz ove jednadžbe naprosto izgubili P. a uh, znači, jel, za ovu situaciju nema količine gibanja. Šta nam ostane? Znači, u osnovi ostane nam da je relativistička energija na kvadrat jednaka m na kvadrat c na četvrtu, što kad se odkorinuje, izađe da je energija jednaka m c na kvadrat. Uhu, a e sad, ovo smo već prije ispominjali, ovaj dio se zapravo zove energija mirovanja. I zapravo nam kaže da čak i ako stvari miruju, imaju određenu energiju. A, znači, jel, hoćete da nam iz ove tu formule van, jel, iz nečega što se slažu svi sustavi, zapravo izleti van, da bi čestica trebala imati nekakvu energiju, neovisno o tome, jel se giba ili ne. Znači, čak i ako ste unutar vlastitog sustava, uvijek imate energiju mirovanja. Ok, e sad, ajmo pogledati jednu malo drugačiju situaciju. Što ako ste, na primjer, foton? A, zašto foton? Znači foton je ovako malo specifična čestica u odnosu na ove stvari koje smo inače spominjali kao čestice. Znači, fotoni recimo imaju masu nula. Znači što ako je masa jednaka nula? Znači, ako nemate masu, što je npr za fotone, E pa sad, uh, ako je masa jednaka nula, onda nam ova desna strana jednadžbe naprosto nestane. Znači imat ćemo da je e na kvadrat minus p na kvadrat puta c na kvadrat jednako je nula. A, e, i sad iz ovoga izađe van da je energija, ako se ovo prebaci samo na kontrastranu, p puta c, s obzirom da smo mi ovdje dvije stvari na kvadrat, ja ovo mogu otkorinovati i ostane samo ovo. E sad, ova formulica kaže, ako malo bacite pogled, da čak i ako nemate masu, a možete imati količinu gibanja. E sad, kad smo radili ranije cijelu onu priču sa kvantnom, jel ja sam naprosto bio rekao, jel iz teorije relativnosti izlazi van da fotoni zapravo imaju količinu gibanja. A Sad, uočite da to ovdje se izlazi van, znači, svi promatrači bi se trebali složiti da fotoni imaju količinu gibanja. A, znači, ovo tu možemo iskoristiti za izračun fotona. I sad, što više, evo ga recimo, ako ubacimo one stvari koje znamo iz a, kvantne, da je energija fotona jednaka h puta f, što smo radili, a, znači, će da je m, količina gibanja za foton, ako se ovo sve skupo uvrsti, jednaka h puta f kroz c, što je formula koju smo već prije koristili. A, znači, od oslaca kao relativistički efekt ispadne da fotoni imaju količinu gibanja. A, čak i ako nema masu. A, znači jel ovo je ovako, Za, zapravo iz ove formule se izvlače dva, dvije onog dosta velike fizikalne posljedice koje smo ranije rekli, e, otprilike to je tako. A, sad, ova gore formulica će nam u nekim zadacima naprosto olakšati da ih brže riješimo, ali znači, jel fizikalno značenje je doslovce to, znači, jel imamo dvije situacije, a, jel, ako, je, ako čestica je unutar sustava, to je smiruje, ili što, ako čestica nema masu, onda izađe da, jel, mora imati količinu gibanja svejedno. Ok, uh, to je to, vidimo se sljedeći put.